Nakon polaganja vijenaca pred spomenikom prvom hrvatskom predsjedniku i utemeljitelju HDZ-a Franji Tuđmanu uslijedila je svečana sjednica gradskog odbora HDZ-a Split. Nekoliko stotina okupljenih simpatizera stranke pljeskom je pozdravilo domaćina, predsjednika splitskog ogranka Petra Škorića, koji je poželio dobrodošlicu predsjedniku stranke Tomislavu Karamarku, međunarodnom tajniku Miru Kovaču i vodstvu županijskog i gradskog HDZ-a te brojnim drugim uglednicima. Škorić je s govornice kritizirao splitsku gradsku vlast i gradonačelnika Baldasara, nazvavši ih preslikom državne vlasti. Ovu gradsku upravu, dragi prijatelji, u gradu Splitu, koja luta od nemila do nedraga i nema stava o ničemu, jer danas govore jedno, sutra drugo, prekosutra treće, najbolje bi bilo i ne spominjati na ovakvom skupu i kvariti raspoloženje. Jedini im je u biti uspjeh što su najvjernija kopija nesposobne Milanovićeve vlade. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja naglasio je kako je svečarsko raspoloženje ove velike obljetnice uveličano izbornom pobjedom Kolinde Grabar-Kitarović, prve HDZ-ove predsjednice od Franje Tuđmana. Svi slavimo ovdje u veliku pobjedu u našem Splitu. Ovo je nakon 23 godine, mislim da je najbolji rezultat Hrvatske demokratske zajednice. Evo, imamo se o čemu veseliti, dobili smo i novu predsjednicu. Našu sjajnu kandidatkinju gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, a smijenili smo najjačeg političara SDP-a i općenito ljevice. Predsjednik županijskog HDZ-a i saborski zastupnik Ante Sanader najavio je kako će HDZ krenuti u osvajanje državne vlasti pod vodstvom Karamarka i na krilima 4 izborne pobjede, pritom misleći na 2 pobjede na europarlamentarnim izborima te pobjede na lokalnim i predsjedničkim izborima. Jer da je po ocjenama medija i anketama HDZ ne bi ostvario niti jednu pobjedu, a Karamarko je već bio ko zna di. Ali hvala Bogu, hrvatski narod osjeća i daje podršku i Karamarku i Hrvatskoj demokratskoj zajednici. I taj uspjeh i ta sinergija rezultira ovim pobjedama, evo čuli smo od Petra 4 zadnje pobjede. I to je snaga, to je uspjeh, ali to je i mudrost vodstva. Najveći pljesak i ovacije doživio je predsjednik stranke Tomislav Karamarko, koji je istaknuo važnost Splita i Dalmacije u rezultatima koje ostvaruje stranka. Naglasio je kako je HDZ spreman za preuzimanje vlasti u državi. U ovu pobjedu ste utkali svoj rad i svoje emocije prema domovini. Hvala vam doista. Doista, kad čovjek dođe u ovu županiju, u Split, osjeća se sigurnim, isto kao u moju Zadarsku županiju, i mi znamo da smo tamo. Znamo da smo tamo doma i da ćemo zadnji popustiti, odnosno da nikad nećemo popustiti ono što se zove odnos prema našoj domovini. Karamarko je uputio oštru kritiku državnoj televiziji s kojom HDZ već neko vrijeme ima sukob, zamjerajući im pristranost te ih nazvavši štafetskom televizijom. Dodao je kako je pred Hrvatima novi domovinski rat. Mislim, domovinski rat za bolju Hrvatsku. Domovinski rat za kvalitetu života. Za kvalitetu života svakog pojedinca. Domovinski rat za svako radno mjesto. Domovinski rat za svakog mladića i djevojku koji se sad spremaju otići živjeti negdje od Kanade do Australije. U sklopu proslave 25. obljetnice osnutka HDZ-a Split održana je humanitarna večera na kojoj su članovi HDZ-a i njihovi gosti prikupili 25.000 kuna za u prometnoj nesreći teško stradalog Pava Hadžiju. Svi pričaju o uvođenju novih brodskih linija prema otocima, no u 2015. godini brodske linije bi trebale biti normalna stvar. Na otocima treba stvarati uvjete za život kao na kopnu. Tim riječima je viški gradonačelnik Ivo Radica pozdravio otvaranje novog supermodernog dječjeg vrtića u svom gradu. Ovo je jedan veliki dan u svakom vidu, ajmo reći od uvjeta koje imamo sad za djecu. I moram naglasiti da po prvi put imamo jaslice, znači to uveliko služi Da naši roditelji, pogotovo u turističkoj sezoni, moći ostavljati djecu ovdje i moći raditi. O uvjetima, vidite, napravljen je prema najvećim standardima o predškolskom odgoju koji zadovoljavaju sve europske kriterije. I mislim da svi s ovim je dobio jedan početak i ovim putem apeliram ove naše mlade, sad imaju uvjeta,
i još ćemo stvoriti uvjeta da mogu se zaposliti, da stvorimo uvjete za otvaranje novih radnih mjesta i da konačno Vis počne polako ići nekom uzlaznom putanjem. Radica se pohvalio kako je on bio prva generacija starog vrtića, te je novom darovao svoj ručni rad, crtež iz vrtićke dobi koji je čuvao svih ovih godina. Sredstva za ovaj vrtić u najvećoj mjeri pripravilo je Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova, a prema riječima viškog gradonačelnika, posebne zasluge za ostvarenje ovog projekta idu ministrovom pomoćniku Venku Čurlinu. Ovaj projekat je jedan od desetaka ovog ili školskih i ovakvih objekata koji dižu životni standard na otocima i koji pomažu upravo onoj najbolnijoj točki razvoja otoka, to je pružanje pravih uvjeta življenja za mladu generaciju. Zato sam ponosan što sam bio ovdje na tome i mislim da je ovo dobro uložen državni novac. Ujedno moram reći da je i grad se Vis jako trudio da se ovaj objekat osmisli i isfinancira u jednom velikom dijelu uz pomoć županije. Dakle, mislim da je grad, rukovodstvo grada Visa se ovdje iskazalo kao dobro rukovodstvo grada. Nakon rezanja svečane vrpce i blagoslova mjesnog župnika, uzvanici su pregledali ovaj moderni vrtić opremljen prema svim standardima Europske unije. U opremanju vrtića pripomogla je i Splitsko-dalmatinska županija. Svjedoci smo evo jednom zaista sjajnom, vrhunski uređenom i opremljenom dječjem vrtiću i jaslicama ovdje na otoku Visu, i to je nešto što veseli cijelu našu zajednicu, da evo da imamo dovoljno djece da se mogu otvarati ovakvi objekti, ali županija pomogla ne samo opremanju vrtića, već smo pomogli i komunalnoj infrastrukturi kako bi ovaj objekt mogao normalno funkcionirati. No trebamo se sjetiti da smo i prije koji mjesec dana izgradili mi kao županija jedan sportski centar ovdje na Visu, veliko nogometno igralište sa pratećim sadržajima, i te objekte smo uložili oko 2 milijuna kuna, jer županija uvijek se zalaže za ravnomjerni razvoj svih naših krajeva, znači i naših otoka i Dalmatinske zagore, i u zaista maksimalnim granicama nastojimo pomoći kvalitetu života evo ovdje na otoku, jer život na otoku je ipak kompliciraniji, život ovdje na otoku je i skuplji, i moramo mi kao zajednica napraviti ama baš sve da evo, našim ljudima olakšamo taj život. Vršiteljica dužnosti ravnateljice dječjeg vrtića Jelena Radica zahvalila je i ministarstvu i županiji i gradu, posebice zamjenici gradonačelnika Antoniji Uskok, ali i ravnatelju županijskog doma zdravlja Dragomiru Petricu, koji je za vrijeme izgradnje ovog vrtića djeci besplatno ustupio prostor u domu zdravlja. Dječica su kao zahvalu odraslim važnim ljudima koji su im omogućili prostor za igru i odrastanje priredila veselu priredbu u kojoj su nastupala sva vrtićka djeca, točnije sva ona koja su zdrava. Ovo je vrtić upisano 75 djece, od toga 23 jasličara i 52 djece vrtićke dobi. Nažalost, evo zadnjih 10 dana po Visu hara gripa, mi iz dana u dan imamo manji broj djece. Jučer smo ih u vrtiću imali 19, prekjučer 26. Sad znate od 75 koja je to brojka i koliko je djece nažalost bolesne. Žao mi je što nisu mogli svi biti tu i što ovo otvaranje nije moglo biti još ljepše, još svečanije. Najbolji test kvalitete izgradnje ovog vrtića složili su se i ravnateljica i gradonačelnik bio je u prosincu, kada su Vis uslijed velikih kiša zadesile poplave, a vrtićki zidovi, stropovi i podovi nisu propustili ni kap vode. Na kraju su se svi uzvanici složili u jednom. Ovakvih stvari je na otocima potrebno što više, jer će ovakvi sadržaji ne samo zaustaviti odlazak ljudi s otoka, nego čak i privući neke s kopna da svoj život situiraju na otoku. A viškom vrtiću su svi poželjeli da u što skorijem vremenu postane pretjesan za svu višku djecu.